povratak u Zagreb s 3 boda? Pa najvažnije iz ove utakmice da pred pauzu da smo osvojili 3 boda. Po ovom prikazanom, pogotovo u drugom poluvremenu, apsolutno smo zaslužili. Trebali smo utakmicu ranije riješiti i evo, toliko ovoga. Kako komentiraš naše novo pojačanje u zadnjoj liniji? Pa vidjelo se da se radi o izuzetno dobrom igraču. On je, nažalost, pogriješio, odnosno napravio penal odmah na početku utakmice i doveo nas u jednu tešku situaciju. Međutim, nakon te greške i još jedne greške koja je slijedila nakon toga, vratiti se u utakmicu i odigrati kako je on odigrao, pokazuje da ima dobru glavu, zdravu glavu i da i te greške koje se dešavaju, koje su sastavni dio igre, da na njega ne utječu i da ćemo s njim imati, ja mislim, puno zadovoljstva. Hvala lijepo.